dragi Hrvati u Bosni i Hercegovini, dragi prijatelji iz Europske unije, dragi prijatelji iz Kine, dame i gospodo, svi koji ste večeras ovdje, oni koji ćete biti ovdje na otvaranju, oni koji pratite ovaj fascinantan dan, fascinantnu noć za Hrvatsku, sve vas najsrdačnije pozdravljam i imam neopisivo zadovoljstvo kazati da je Hrvatska spojena. Ovaj projekt je bio san mnogih u proteklih skoro 25-30 godina, vjerojatno su mnogi sanjali o njemu i ranije. I mi smo večeras ostvarili cilj koji rješava problem star 300 godina. Samoga izvođenja radova želim zahvaliti China Road and Bridge Corporation, dakle konzorciju koji je imao najbolju ponudu na natječaju, svim kineskim inženjerima, radnicima, stručnjacima koji su u proteklim godinama, a i ono što moram posebno naglasiti, 3 mjeseca prije roka, unatoč pandemiji, unatoč problemima u transferu i transportu različitih segmenata ove konstrukcije iz Kine prema Hrvatskoj, uspjeli spojiti most ranije nego što je bilo planirano. Hrvatska, zemljo mila, stare slave djedovinu, da bi vas da sretna bila, mila ka sina ti je. Još se sviđa